Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Ines Strenja-Linić potvrdila, zatražit ćemo opoziv ministra zdravstva kad već to neće učiniti premijer u sustav hitne pomoći koji ne funkcionira ubrizgano 90 milijuna eura. Evo što još izdvajamo iz Dnevnika. Blagdanje Velike Gospe, deseci tisuća hodočasnika u Marijanskim svetištima, zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić s oltara poručio, mladi hrabro tražite toliko očekivane promjene u društvu. Srbija podržava prijedlog prema kojem nijedna članica Europske unije ne može staviti veto na pristupanje novih članica. Može li to značiti izbjegavanje svih obveza prema Hrvatskoj? Broj poginulih u urušavanju vijadukta u Dženovi porastao na 42, a potraga za žrtvama i dalje traje kao istraga o uzrocima nesreće. Talijanski premijer Conte obećao provjeru stanja talijanske cestovne infrastrukture. Nastavlja se niz oproštaja od nogometne reprezentacije. Otišao vratar Daniel Subašić, odlazi li i kapetan Luka Modrić. Tragedija u Zaprešiću zatresla je poziciju ministra zdravstva koji je prije nailazio na kritike i struke i oporbe i javnosti. Koalicijski partneri se polako odmiču od Milana Kujundžića, oporba najavljuje i konkretne poteze. Traži se opoziv kad već nema podnošenja ostavke. Hrvoje Krešić. Jaja mogu letjeti prema vratima ministarstva, građani se mogu osjećati frustrirano, no sudeći prema jučerašnjoj izjavi nema naznake da bi Andrej Plenković mogao smijeniti Milana Kujundžića sa mjesta ministra zdravstva. I dok se i koalicijski partneri navodno polako odmiču od ministra, oporba najavljuje konkretne poteze, jer vjeruju da je Plenković Kujundžića morao smijeniti još mnogo prije. Ali očito da se to neće dogoditi i da ćemo zajedno sa kolegama iz oporbe morat početi i razgovore o njegovom opozivu. Pa mislim da je zapravo pitanje samo ruku u Saboru, ali da ne ulazimo sad u cijelu tu priču. Svatko tko zna omjer ruku u Saboru zna da je možda bolje da ga drži na mjestu ministra. U oko ipak upada izostanak reakcije šefa oporbe. Umjesto Bernardića iz SDP-a stiže zahtjev za ostavkom i ministra i premijera od strane saborskog zastupnika Domagoja Hajdukovića. Niti smrt dvojice sugrađana, kamoli problemi poput Croatia Airlinesa i loše volje radnika o pregovorima neće vratiti Plenkovića s godišnjeg odmora. Niti raspad sustava hitne pomoći koji su životom platila dva sugrađanina neće vratiti ministra Kujundžića s godišnjeg odmora. Ja bi im rekao da na godišnjem i ostanu do daljnjeg nakon što podnesu ostavke zbog katastrofalnog odnosa prema problemima koje bi oni trebali rješavati. Ostavku ministra ne očekuju ni oni koji sustav zdravstva prate godinama. Da on razumije šta to znači politička odgovornost, on bi momentalno podnio ostavku, prvo zbog samog događaja, zbog tragičnosti, te činjenice da neko mladi život ode usred civilizacije odmah kraj neke hitne pomoći. To je jedna stvar. Druga stvar, znamo da je i taj dan još jedna osoba stradala tako umrla u Jastrebarskoj. Da preuzimanja odgovornosti nema, jasno je, jer su problemi u zdravstvu kronični i rijetko se kad za njih konkretno odgovaralo. Moramo se sjetiti uvijek u ovakvim prilikama da je u tu hitnu pomoć 2011. čini mi se ulupano nekih 90 milijuna eura. Ne da je krajnje vrijeme, nego davno krajnje vrijeme da neko prije nego što odluči o nekoj transformaciji nekog segmenta zdravstva, da obrazloži zašto to radi, kako to radi, na temelju kojih podataka i kako će biti ishodi te mjere. A dok se to ne dogodi, neke reakcije ipak su brze, učinkovite i konkretne. Zbog gađanja zgrade ministarstva jajima, zagrebačka je policija protiv 4 osobe podnijela optužne prijedloge zbog remećenja javnog reda i mira. Zgrade ministarstva ne smiju se približiti na manje od 50 metara. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. Svetkovine Velike Gospe, u narodu prozvane zaštitnicom i kraljicom Hrvata. Koliko vjernicima znači svetkovina, pokazuju rijeke hodočasnika koje su se slile u Cetinskoj krajini, Aljmašu, Mariji Bistrici i nizu drugih mjesta. A najviše je vjernika molilo za zagovor Gospi Sinjskoj.
Stotinu tisuća hodočasnika Alkara vojnika slavilo je u Cetinskoj krajini Majku Božju. Posebna je čast nositi njezinu sliku. U nas je Velika Gospa i Alka, u nas je to svjetnija grad, živi za ta dva dana. To je znači moj bio dječački san osvojiti Alku. I što da kažem, nema uopće riječ. Sigurno je velika čast nositi samu gospodinu sliku, to je ogromno. Sigurno nama ženama, majčinski lik je uvijek majčinski lik. Biskup Barišić u poruci za Veliku Gospu propovjedao je obnovi obiteljskih vrijednosti usporedivši ih s nogometom. Odigrava se finale na polju demografije. Sve manje novih života, ne rađa se, a sve manje i susreta, jer su sinovi i kćeri, rodbina i prijatelji, susjedi i poznanici odselili se u neke druge krajeve svijeta. Nogomet je bio tema i poruke koju je poslao zagrebački nadbiskup Josip Bozanić u Mariji Bistrici. Uspjeh reprezentacije vratio je ljubav prema domovini i zajedništvu, te mladima poručio. Nemojte se miriti s osrednošću, nego hrabro i ustrajno tražite od starijih i odgovornih toliko očekivane promjene u hrvatskom društvu. Sve je slušalo 40 tisuća vjernika. Rijeke ljudi slijevale su se Marijansko svetište. Neki su došli čak iz Hong Konga. Drugi su hodali 8 sati da se pomole Gospi za obitelj. Ne, nije bilo naporno. Ste prvi put ovako krenuli? Je, prvi put smo sad krenuli. Što je bio motiv da krenete pješke i danas proslavite? Jednostavno, krenuli smo, to je to. Nešto te vuče, vjera nas vuče. Motiv je, molimo se, Majci Božjoj, za pomoć. Za uspjeh u životu, u radu, za zdravlje. Među vjernicima u Aljmašu bila je predsjednica Republike. Meni je iznimno drago biti ovdje na istoku Hrvatske među ovim divnim ljudima. Svima sam zahvalna na ovako toplom dočeku. Ja osobno ne bih mogla poželjeti bolji događaj danas, bolju misu, a sad popodne vraćam sa svoje obitelji. Na toj emisiji nadbiskup Hranić poruku šalje poslodavcima i vladajućima. Kaže da društvenom napretku pridonosimo vjernošću evanđelju i socijalnom nauku crkve. Koji mi kaže da rad ima prednost pred kapitalom, koji naglašava i pokazuje da je nezaposlenost skuplja od socijalne države. Velika Gospa blagdan je na koji se katolički vjernici prisjećaju uznesenja blažene djevice Marije na nebo. Postoje povijesni dokazi da se Marija, Majka Božja, u Hrvatskoj slavila još u 10. stoljeću. Kraljici Hrvata posvećena su 1162 vjerska objekta i 8 katedrala. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Lički poduzetnik Josip Mraović, javnosti poznat zbog slučaja s američkom košarkašicom koja ga je optužila za bludne radnje, tvrdi da je član HDZ-a. Ja sam član HDZ-a od 1990. Nikad nisam otišao iz HDZ-a. Nisam imao nikakvo članstvo ponovno ni nikakvu aktivaciju, tvrdi Mraović. U HDZ-u kojega još 2001. je automatski isključio zbog kandidature na drugoj listi, vlada posve druga priča. Gospodin nije član HDZ-a već dugi niz godina, sa sigurnošću tvrdi premijer Plenković. No, šefa HDZ-a demantiraju papiri u čem je posjeduju Nova TV. Prema njima stranka ga je ipak ponovno upisala u članstvo. Podsjetimo, pod povećalom javnosti Mraović se našao zbog bludnih radnji i istovjetnih silovanju za koje ga je optužila američka košarkašica i zbog kojih je odslužio 20 mjeseci u zatvoru. A u Srbiji je puno pozornosti izazvao prijedlog prema kojem nijedna članica Europske unije ne može staviti veto na otvaranje i zatvaranje poglavlja zemalja kandidatkinja. Mi odlazimo sada ispred Ministarstva vanjskih poslova gdje je naš reporter Ivan Hrstić. Ivane, što Srbija dobiva, što gubi ako podrži ovaj prijedlog? Da, cijela ova priča zapravo je potaknuta najavom bivšeg hrvatskog ministra vanjskih poslova Mira Kovača da će jedan od uvjeta za zatvaranje poglavlja biti isplata odšteta logorašima. Naravno, to se njima apsolutno ne sviđa, to ih podsjeća na jednu od prethodnih epizoda, tako da su se vrlo brzo uhvatili prijedloga koji se kuha u Europskoj komisiji, a to je da članice u budućnosti ne budu imale pravo veta na otvaranje
otvaranje i zatvaranje poglavlja, osim možda u onoj završnoj fazi kad se doista odlučuje o primanju nove članice u Evropsku uniju. No pitanje je naravno ko bi to mogao provesti, a u Srbiji su isto tako svjesni, barem je čini se za razliku od možda ministrice vanjskih poslova, toga svjestan Ivica Dačić, koji je za N1 izjavio da to možda, da je to, barem prema onome što bi se moglo zaključiti iz njegovih riječi, da je to nož sa dvije oštrice, jer s jedne strane nešto donosi Srbiji, a s druge strane oduzima. Naime, to bi moglo značiti da bi se možda Srbija u nekom trenutku mogla naći u nebranom grožu što se tiče Kosova. Poslušajmo tu izjavu. Pa to ima i dobre i loše strane. Dobre strane su verovatno te da će se možda lakše usvajati neke odluke, a s druge strane to otvara i mogućnost različitog tumačenja šta su to tehnička pitanja. Znate, glasanje u Savetu bezbednosti o dnevnom redu spada u proceduralna, odnosno tehnička pitanja, a politički je veoma bitno. I onda tu stalne članice nemaju pravo da stave veto. I sa druge strane, to je nešto o čemu tek treba da se donese odluka, a odluka se vjerojatno donosi konsenzusom. Tako da još, da ne govorimo previše rano o svemu tome, to je jedan od načina vjerojatno da se izbjegnu te bilateralne smicalice u procesu evropskih integracija. Da li mislite da bi time i Srbija mogla da izbjegne eventualne smicalice, kako vi kažete, Hrvatske? Da vam kažem, to ima i svoje dobre, ima i svoje loše strane. Kao što sam rekao, dobra strana je da se izbjegnu bilateralni sukobi, a loša strana je mogućnost veoma fleksibilnog i ciljnog takozvanog tumačenja toga, pa da se onda izbjegne ovih pet zemalja koje ne priznaju Kosovo. Znači, veoma je bitno. Ivane, može li što Hrvatska učiniti po tom pitanju, jer puno je još neriješenih pitanja sa Srbijom? A čini se da Hrvatska baš i ne treba mnogo učiniti u ovom trenutku, jer kako smo čuli i od Dačića, to je doista na dugačkom štapu, nije Hrvatska jedina kojoj ne odgovaraju takva rješenja. Sasvim sigurno bi za tako nešto bilo mnogo otpora, u ostalom za to treba promijeniti Lisabonski ugovor, a to nije nešto što je u ovom trenutku realno, bez obzira na sve želje Europske komisije, bez obzira na sve želje onih vodećih zemalja Europske unije, da im oni manji ne smetaju pri nekim njihovim potezima. No naravno, kad bi se i Hrvatska odlučila na tako nešto i pristala na takvo rješenje, to bi doista značilo da bi onaj koji bi u tom trenutku pristao na to zapravo pucao sam sebi u nogu, jer Hrvatska se vjerojatno ne može tek tako lako odreći jedne tako važne poluge u slučaju da nešto doista zapne, da ostane neki važni, gorući, nezatvoreni problem sa Srbijom. Srbija doista mora ispuniti sve ono što je ispunila i Hrvatska kako bi ušla u Evropsku uniju i ne može pristati na ništa manje od svega toga. Pri tome doista od Srbije očekuje i neke ključne poteze. Vjerojatno jedno od najvažnijih da se prije kraja svega toga riješi pitanje granice na Dunavu, gdje Srbija još uvijek drži teritorij koje je ukupne veličine površine otoka Visa. Hvala ti, bio je ovo Ivan Hrstić. A Veran Matić, novi specijalni povjerenik za rješavanje pitanja nestali sa hrvatskom srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića, gostovao je na N1 televiziji. Osvrnuo se na pitanja otvaranja arhiva te koliko bi to pomoglo kod pitanja nestalih. Ključno je da se otvore arhive generalno. Upravo dakle, to je ključni zaključak. Da. Ako se vratimo ponovo onom priči o pomirenju, dakle utvrđivanju odgovornosti i tako dalje, tu je možda jedan od razloga zbog čega se baš i ne otvaraju. I dalje se zbrajaju žrtve i traje potraga za preživjelima i raščišćavanje ruševina nakon nezapamćene nesreće rušenja vijadukta u talijanskoj Dženovi. Premijer i ministri u talijanskoj vladi pohrlili su na mjesto nesreće optužujući za nemar privatnu tvrtku koja je održavala autoceste. Ministar rada i predsjednik stranke 5 zvijezda Luigi Di Maio rekao je kako vlada analizira ugovore o koncesiji te je može kazniti sa 150 milijuna eura. Jedan od preživjelih u rušenju vijadukta Morandi, kojeg Dženovezi zovu Bruklinskim mostom, bio je i bivši golman Kaljarija, Davide Capello, koji kolaps ceste naziva apokalipsom.
Sjećam se kako je cesta počela propadati, ja zajedno s njom. Čula se nevjerojatna buka. Ne znam kako sam preživio, nisam se onesvijestio nakon pada. Ostao sam lucidan i nazvao vatrogasce, a onda i moju obitelj. Osjećao sam se kao da mi se dogodilo čudo, kao da sam u nekom filmu. Kapelov automobil bio je jedan od 30 vozila koja su pala u bezdan dubog 200 metara ispod kojeg se nalaze rijeka, željeznička pruga i dva skladišta. Potraga za žrtvama i dalje traje. Dok ljude koji su izgubili život dajem na Božju milost, izražavam svoju sućut s njihovim obiteljima, ranjenima i svima koji pate zbog ove strašne nesreće. Molite za njih. A osim molitvi traži se i odgovornost. Na lice mjesta stiže talijanski premijer. Ministar unutarnjih poslova Salvini tvrdi da europska pravila o proračunskoj disciplini priječe Italiji ulaganja u poboljšanje infrastrukture. Ministar infrastrukture i prometa pak za nesreću krivi privatnu tvrtku za održavanje autoceste Autostrade per l'Italia i poziva njezinu upravu na ostavku. Sama tvrtka pak objavljuje da je vijadukt bio pod stalnim nadzorom i da su upravo u tijeku bili radovi na jačanju njegovih temelja. Most je pušten u promet 1967. i s arhitektom sa strane strukturalni rad tog doba je impresivan. Jasno je da je on i mnogi drugi infrastrukturni projekti u Italiji već stari, podliježe zubu vremena. Most je održavan, ali sada moramo provesti potrebne istrage s pravosuđem i točno utvrditi uzrok kolapsa kako se takve stvari ne bi ponovile. Vijadukt je bio i ključan prometni pravac u gradu, povezujući ceste koje idu prema Francuskoj i Milanu. Osim šoka i tuge, građani Dženove pitaju se i kako će izgledati budućnost grada. Drama kontingente. Ovo je kompletna drama, a budućnost će nam nakon ovoga biti gora. U Dženovi je već i onako teško, a sada je jasno da nema strukture koja je ključna i za grad, ali i za kretanje u državi. Dženovski javni tužitelj otvorio je istragu o mogućem ubojstvu iz nehata. Državni tužitelj tvrdi kako je u ovom slučaju riječ o ljudskoj pogrešci. Ivana Dragičević, N1. A Skype-om uključujemo Silvija Tomaševića iz Rima. Silvija, dobar dan i dobrodošli. I stanovnici Dženove, ali i neki profesori građevinarstva upozoravali su da nešto s vijaduktom nije u redu. Jesu li se nadležni oglušili? Pa odmah čim je izgrađen, rečeno da on neće imati dugi vijek trajanja jer je rađen sa betonom, a beton ima i svoj rok trajanja oko 50 godina, što je upravo sada toliko je star most. Već 80. godina su promijenjene neke strukture na mostu. 1984. je pokrenuta inicijativa da se izgradi druga autocesta, drugi most, drugi vijadukt od otprilike 40 km, nakon kojega bi se ovaj most koji je sada pao, bi se srušio i ne bi bio više u uporabi. Od tada, dakle do sada, prošle su 33 godine pregovaranja, nagovaranja, odgađanja. Među onima koji su bili protiv toga da se gradi drugi most su 5 zvijezda. Njihov lider Beppe Grillo je 2013. u Rimu na jednom mitingu na Circu Massimu govorio protiv te gronde. Oni su zvali gronda kao jedan oluk kroz koji bi prolazili automobili. Protiv gronde su bili i 5 zvijezda, napisali su na svojoj web stranici sve protiv izgradnje nove ceste. Sada su taj post skinuli sa svoje web stranice. 2017. godine talijanska vlada je odobrila gradnju toga mosta zajedno sa ostalim cestama u iznosu od 8,5 milijardi eura, ali je došla vlada sa 5 zvijezda i budući da je bila protiv bilo kakve izgradnje velikih objekata, odmah je zaustavila takvu gradnju. Silvije, političari su se sjatili u Dženovu na sjednicu vlade i koliko se razumije, upiru se prsti u privatnu tvrtku Autostrade. Da, to je opet pranje ruku, jer
krivi su sami pet zvijezda što nije do sad napravljeno ništa, onda je najlakše optuživati privatnu tvrtku. Privatna tvrtka je u posljednjih pet godina, između 2012. i 2017. u obnovu toga mosta uložila 5 milijardi eura, što je dakle gotovo više od polovice od onoga što bi koštala izgradnja nove ceste. Također kažu da je svaka tri mjeseca bila pregledan taj most. Svakodnevno se na njemu radilo. Kogod je prolazio je mogao vidjeti da se nešto na njemu radi. Znalo se da nije dobro, obnavljao se, popravljao se, ali evo, popustio je. I Silvije, evo, pitanje za kraj. U kojem nekom vremenskom roku, što kažu političari, što kaže premijer, se mogu očekivati neki krivci, neki pokazatelj onoga što se tamo zaista dogodilo, jer tko god prati italijanske medije zna da doista postoje brojne špekulacije? Postoje brojne špekulacije, postoji i uzrok nesreći je zapravo starost. U Italiji ima više od 50 tisuća raznih mostova i vijadukata koji su stari između 50 i 60 godina koje bi trebalo stalno nadzirati. Ovaj tu je za Genovu, nego i za cijelu Italiju. Iz Genovske luke svakodnevno su tim mostom prolazili kamioni. Dnevno tim mostom je prolazilo 75 tisuća vozila, odnosno 27 milijuna godišnje. Naravno, nije bio građen za sve takve terete i popustio je. Ko je kriv, teško će se otkriti, jer po talijanskom sistemu bit će svi pomalo krivi, a to znači nitko. Još jedan detalj, optužuje se Evropsku uniju da ona ne daje novce, odnosno ne odobrava investicije. Nije istina, jer upravo Evropska unija prošle godine odobrila da se počne graditi ovaj novi most pokraj Genove. Dakle, političari koji puta žele biti blizu ljudi, a zapravo im štete svojim izjavama. Silvije, hvala vam na ovom uključenju. Hvala vama. Pet zemalja Europske unije pristalo je prihvatiti neke od 141 migranta s humanitarnog broda Aquarius, objavila Europska komisija, nakon čega je i Malta objavila da će dopustiti privremeno uplovljavanje brodu koji danima na Sredozemlju traži luku za prihvat. Francuska, Španjolska, Njemačka, Portugal i Luksemburg pristali su prihvatiti ljude s broda, no Europski povjerenik za migracije rekao je da blok treba pronaći trajno rješenje za migrantsko pitanje. Brod Aquarius, kojim upravljaju Francusko-Njemačka dobrotvorna udruga SOS Mediteran i Liječnici bez granica, spasio je migrante u dvije odvojene operacije i sada se nalazi u međunarodnim vodama između Italije i Malte, dva mjeseca nakon intenzivne diplomatske krize potaknute novom talijanskom vladom, koja je odlučila zatvoriti svoje luke migrantima jer ne želi postati izbjeglički centar. Humanitäre Arbeit muss von Autoritäten, von Behörden unterstützt und ermöglicht werden, nicht behindert oder womöglich kriminalisiert. Und deswegen erwarten wir jetzt auch und hoffen auch, dass diese Entwicklungen, die Malta betreffen, auch tatsächlich eine Trendwende darstellen können, dass sich Europa, die Europäische Union und ihre Mitgliedstaaten endlich ihrer Verantwortung in dieser humanitären Krise bewusst werden und auch dementsprechend handeln. Najmanje 48 osoba poginulo, a 67 je ozlijeđeno u bombaškom napadu u šiitskoj četvrti u afganistanskom glavnom gradu Kabulu. Ubrzo nakon što je bomba odjeknula, sigurnosne snage su zapucale, zbog čega se sumnjalo da je riječ o više bombaša. No to je ubrzo demantirano, te je kazano kako je napad izveo svega jedan napadač. Ovo je 13. napad na ovu muslimansku zajednicu u afganistanskoj prijestolnici. Razgovori sa Sjevernom Korejom o denuklearizaciji idu u dobrom pravcu, istaknula je jučer glasnogovornica State Departmenta. Razgovori iza zatvorenih vrata redovito se odvijaju nakon povijesnog samita američkog predsjednika Trumpa i sjevernokorejskog čelnika Kim Jong-una u lipnju, te nakon razgovora američkog šefa diplomacije Mikea Pompea s drugim sjevernokorejskim dužnosnicima. Rečeno je na konferenciji za medije. Dodano je kako su razgovori sa sjevernokorejskom vladom postali normalna stvar.
Nisu navedeni nikakvi detalji razgovora, ni mjesto gdje se održavaju, ni sudionici kao ni predmeti razgovora. No ponovljeno je kako Kim Jong-un želi denuklearizaciju Sjeverne Koreje. Dvije Koreje odlučile su u ponedjeljak da se u rujnu održi treći po redu sastanak na vrhu koji bi mogao značiti novu važnu etapu u povijesnom približavanju dviju zemalja. Istraga koju je vodio Ured državnog tužitelja Pensilvenije, o kojoj je izvješće objavljeno utorak, pokazuje da je više od 300 svećenika predatora spolno zlostavljalo najmanje 1000 djece, a Katolička crkva te Američke savezne države su to prikrivale. U završnom izvješću koje je sastavila Narodna porota, kojoj su bili predani zaključci istrage, navodi se da su gotovo svi slučajevi danas otišli u zastaru i ne mogu se kazneno goniti. Ipak dva su svećenika optužena, jedan za opetovano spolno zlostavljanje nekoliko djece od kojih se posljednje dogodilo 2010. godine. Premda ih se ne može kazneno goniti, porotnici su odlučili objaviti imena desetak crkvenih ljudi optuženih za pedofiliju na temelju zaključaka istrage. U izvješću se govori o spolnom zlostavljanju kojega su neke navodne žrtve bile mlađe od 10 godina. Biskupi i kardinali su uglavnom bili zaštićeni. Mnogi od kojih se neka imena navode u izvješću su promaknuti. Sve dok se to promijeni, mislimo da je prerano zatvoriti poglavlje spolnih afera Katoličke crkve, stoji u izvješću. Na Novom Zelandu je na snagu stupio zakon koji zabranjuje kupovinu kuća strancima. Uzrok tome je previsoka cijena nekretnina, koja je posljednjih godina u nekim mjestima porasla čak 75% zbog bogatih stranaca koji imaju resurse za kupnju kuća. U zadnja tri desetljeća broj lokalnih vlasnika kuća pao je za 3/4, te je porastao broj beskućnika. Ministar financija smatra da bi trebalo vratiti Novi Zeland Novozelandžanima koji imaju obitelji tamo i koji plaćaju porez, te da ne bi trebali biti podstanari u vlastitoj zemlji. Ovaj zakon se ne odnosi na državljane Australije i Singapura zbog bilateralnih ugovora među zemljama. Vraćamo se vijestima iz Hrvatske. Zbog jakog nevremena na Jadranu u posljednja 24 sata Nacionalna središnjica za usklađivanje traganja i spašavanja na moru zaprimila je više od 120 poziva u pomoć, te je pokrenuto 50 spasilačkih akcija u kojima je spašeno 65 osoba. Najveći broj pomorskih nesreća dogodio se na šibenskom, splitskom i dubrovačkom području, te još uvijek traje očevid u sklopu kojega službenici lučkih kapetanija pregledavaju oštećena plovila i prikupljaju potrebne podatke. Hvar ove godine slavi 150 godina organiziranog turizma. Iako proslava traje cijelu godinu, vrhunac se očekuje u listopadu kada će se u Hvaru održati Dani hrvatskog turizma, ali i sjednica vlade. Naša ekipa provjerila je u kakvom se smjeru otok dalje želi razvijati i jesu li turističkom sezonom zadovoljni hvarski ugostitelji i hotelijeri. Hvarska riva i danas je krcata turistima. U gradu trenutno boravi oko 18.000 gostiju. I like it very much. It's amazing. Jako mi se sviđa. Nevjerojatno je tu. Prekrasno je. Izabrala sam Hrvatsku jer sam tu bila kao dijete i željela sam se vratiti i to ponoviti. Bili smo tu prije 2 godine na kampiranju i jako nam se svidjelo. Tamo u Ivandolcu nema toliko ljudi. Ovdje je lijepo, ali je previše ljudi. Vole ga i nautičari, pa luksuzne jahte, brodice, gliseri krase Hvarsku luku. Drugi put sam ovdje i jako mi se sviđa. Plovimo brodom i krstarimo oko otoka. Oni su prekrasni. Najsunčaniji hrvatski otok ove godine obilježava 150 godina organiziranog turizma. Da mu i dalje ide dobro, potvrđuju i brojke. U gradu Hvaru ostvareno je oko 110.000 dolazaka i približavamo se brojci od 500.000 noćenja. To je povećanje od 1% u broju dolazaka i 2% u broju noćenja. Brojku 150 u gradu žele iskoristiti i za repozicioniranje grada na turističkoj karti. Ne idemo u smjeru party destinacije. Mladi ljudi dolaze u Hvar, kao što dolaze svi turisti, ovisno o dobu godine. Naša publika koju sad imamo, moram biti iskren, to je publika koja je bolje platežne moći. Potvrđuju to i hotelijeri. U samom gradu je oko 12.000 ležaja, dok ih je na cijelom otoku oko 23.000. Dobru zaradu očekuju i u ovom hotelu. Imamo 182 sobe u hotelu i trenutno niti jedna nije slobodna. Veći dio naših kapaciteta plasirali smo i prodali na tržišta veće platežne moći, tako da je financijski rezultat
rezultat jako dobar, on je nekakvih 30% u odnosu na prošlu godinu. Na Hvaru se uvijek i dobro jede. Za one dubljeg džepa ovaj riblji restoran nezaobilazna je destinacija. Kad radiš nešto 4-5 mjeseci, svak se trudi, svak daje sve od sebe. Sezona je fenomenalna, po meni čak i najbolja do sada. Zarada je znači i dobra. Pa nećemo se žaliti, nećemo se žaliti. Osim u hrani, kulturnim i povijesnim znamenitostima, brojni gosti uživaju na hvarskim plažama. More je lijepo, lijepe su plaže, tako da kad se toga tiče smo zadovoljni. Zadovoljni su i domaći jer većina njih na otoku upravo od turizma i živi. Jelena Tešija, N1, Hvar. A hrvatska nogometna reprezentacija dan za danom ostaje bez svojih stožernih igrača. Danijel Subašić posljednji je u nizu koji je rekao zbogom kockastom dresu, oprostivši se od navijača emotivnim pismom. Nakon svega postavlja se pitanje hoće li njegov primjer slijediti i drugi igrači te kako će izgledati reprezentacija na prvoj utakmici Lige nacija. Osipanje srebrne generacije hrvatske nogometne reprezentacije nastavilo se i danas. Posljednji u nizu stožernih igrača koji napuštaju kockasti dres vatrenih je vratar Danijel Subašić. Zadranin je nakon 44 nastupa odlučio kako je vrijeme za kraj njegove 9-godišnje avanture u reprezentaciji. 34-godišnji vratar Monaka svojim obranama je vukao Hrvatsku do finala svjetskog prvenstva i sigurno je bio jedna od glavnih poluga Dalićeve momčadi na putu do povijesnog rezultata. Dan ranije istu odluku donio i Mario Mandžukić, dugogodišnja prva špica vatrenih, povlači se nakon 89 nastupa i 33 zabijena gola, što ga svrstava na drugo mjesto vječne ljestvice najboljih strijelaca odmah iza Davora Šukera. Mandžukić je za reprezentaciju debitirao prije 11 godina na utakmici protiv Makedonije, a svoj prvi pogodak zabio je protiv Engleske godinu dana kasnije. No gospodin No Good, kako ga zovu suigrači iz Juventusa, doprinosio igri reprezentacije borbenošću koja se ne može izraziti suhom statistikom. Prepoznali su to i razni treneri u svim velikim klubovima za koje je nastupao tijekom karijere, a danas Massimiliano Allegri bez njega ne može zamisliti svoj Juventus. Elegantan, točan, tehnički potkovan i nepogrešivi čitač suparničke igre, Vedran Čorluka sigurno će svojim iskustvom i dobrim duhom nedostajati reprezentaciji za koju je nastupio 103 puta i zabio 4 gola. U A momčad uveo ga je Slaven Bilić još 2006. godine na utakmici protiv Italije. Otad je bio nezamjenjiv kod svih izbornika sve dok ga u posljednje vrijeme nisu sustigle ozljede. Zbog toga je u Rusiji većinu vremena proveo na klupi za pričuve, ali iz te pozicije bio je dobri duh slačionice. Sada u jesen karijere se može okrenuti obvezama u moskovskom Lokomotivu, te kako i sam kazao biti jedan od najvećih navijača hrvatske reprezentacije. To su imena igrača koji su dosad rekli zbogom reprezentativnom dresu, no naveliko se govori i o mogućnosti da istu odluku donesu još dvojica igrača. I to dvojica ponajboljih. Naravno, riječ je prije svega o Luki Modriću, koji je za reprezentaciju dosad skupio 113 nastupa i zabio 14 golova. No više od golova, on na igru reprezentacije utječe svojim jedinstvenim talentom kojim vuče momčad prema naprijed. Tako je bilo na svjetskom prvenstvu gdje se okrunio zlatnom loptom, ali i na gotovo svakoj drugoj utakmici koju je igrao utijekom svoje karijere, bilo za reprezentaciju, bilo za svoj Real Madrid. Njegova konačna odluka o budućnosti u reprezentaciji očekuje se do sljedećeg tjedna, kada izbornik Dalić mora objaviti popis reprezentativaca s kojima će krenuti u Ligu nacija. Poput Luke Modrića, Ivan Rakitić je u pojedinim izjavama još za vrijeme svjetskog prvenstva dao naslutiti da bi mogao u reprezentativnu mirovinu. Nezamjenjivi igrač Barcelone dosad je u kockastom dresu nastupio 99 puta i zabio 15 golova, a zajedno s Lukom Modrićem činio je ponajbolji par veznih igrača na svijetu. Rakitiću je 30 godina i sigurno u nogama ima barem još jedan reprezentativni ciklus, no pitanje je kakvu će odluku donijeti nakon dosad viđenih oproštaja i mogućeg oproštaja Luke Modrića. Dogodili se da uz trojicu koja su već otišla, zbogom kažu Modrić i Rakitić, izbornik Dalić morat će napraviti veliku rekonstrukciju momčadi. Na vratarskoj poziciji kao logična zamjena za Subašića nameće se najbolji golman belgijske lige Lovre Kalinić. Obrana bi trebala ostati ista kao u Rusiji s Vidom i Lovrenom na stoperskim pozicijama te Strinićem i Vrsaljkom na bekovima. Izgled vezne linije ponajviše ovisi o odlukama Modrića i Rakitića. Prelome li da je vrijeme za mirovinu, njihovo mjesto mogli bi popuniti Milan Badelj i Marcelo Brozović, a ispred njih važnu ulogu bi igrao Mateo Kovač. Pozicije krilnih napadača ne bi se trebala mijenjati jer tu su i dalje Perišić i Rebić, dok se kao zamjena za Marija Mandžukića nameću dva imena. Ivan Santini koji briljira u dresu Anderlehta, te Andrej Kramarić na kojeg Dalić i onako već uvelike računa. A u nastavku slijedi vremenska prognoza Ivane Carević.
Dobro večer. Nakon poremećaja koji je donio predah od vrućina, naši su krajevi pod utjecajem polja malo povišenog tlaka, ali se po visini još uvijek zadržava vlažan zrak. U takvim okolnostima do kraja dana i navečer uz više oblaka, još malo kiše ili kakav kraći pljusak moguće je u unutrašnjosti Dalmacije. Uz obalu i na otocima zadržat će se suho uz postupno smanjivanje na oblake. I na kopnu umjereno do pretežno oblačno, a prema jutru uz razvedravanje sa zapada. Sutra tako u većini kopnenih krajeva te na sjevernom Jadranu pretežno sunčano, a uz prolazno više oblaka poneka kap kiše izgledna je u Slavoniji, u poslijepodnevnim satima i unutrašnjosti Dalmacije te krajnjem jugu Jadrana. Vjetar na kopnu, slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na Jadranu umjerena bura, podno Velebita jaka s olujnim udarima, zatim u slabljenju i krajem dana u okretanju na sjeverozapadnjak. Najniže temperature tijekom iduće noći i jutra slične kao noćas, u unutrašnjosti od 15 do 20 stupnjeva, a duž obale uglavnom od 22 do 25. Sutra još malo toplije. Najviše dnevne temperature većinom između 28 i 32 stupnja, samo u gorju malo ugodnije. U nastavku tjedna sunčanije, ali i dalje nestabilno. U petak su u poslijepodnevnim satima pljuskovi i grmljavina uglavnom u gorju, a do kraja dana lokalno i u Slavoniji. U subotu malo kiše može pasti gotovo posvuda, prije podne u unutrašnjosti, u drugome dijelu dana i uz obalu, češće ipak njenoj unutrašnjosti. Niti drugi dio vikenda neće biti posve stabilan, pljuskovi i dalje uglavnom u gorju. Danju postupno toplije, osobito na kopnu, pa do nedjelje posvuda ponovno vruće. Toliko vremenu. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Ona je u 22 sata. Za vas priprema Petar Štefanić. U međuvremenu vijesti su na našem portalu n1info.com. Hvala na pozornosti i doviđenja.